sa tuwing ikaw ay kaharap. Kahit di mo ako pinapansin, nagpapakyut naman. Kahit na ngayon lang ay pagbigyan. Naging katropa na kita. Laking tuwa sana, di ba? Ngunit hindi tapos ang kwento ko dito. Kahit ko niyang dating, sasabihin ko na rin, pasensya na. Pasensya na, mahal kita. Di mapigilan ng nadarama. Filipini se nalaze između Južno-kineskog mora i Tihog okeana i to je država koja u svom sastavu ima 7107 ostrva, od kojih je većina nenaseljena. Glavni grad je Manila, metropolis sa 10 miliona stanovnika. Lokalna valuta je pezos, za 1 evro dobijate 65 pezosa. Vremenska razlika u odnosu na Srbiju plus 7 sati. Filipinsku vizu možete dobiti u Beogradu od honorarnog konzula i košta $50. Mahal na kita. Huwag ka sanang magsasawa at huwag ka ring maaawa kung sakali ay hindi mo pa mahal. Maghihintay na lang sa iyong pagmamahal. Pasensya na, pasensya na, mahal kita. Di mapigilan ng nadarama. Pasensya na sa puso ko, dahil ikaw ang laman. Pasensya na, mahal kita. Di mapigilan ng nadarama. Huwag na sana dedmahin ang aking sasabihin. Pasensya na, mahal na kita. Kada prošetate Manilom, shvatit ćete, verovali ili ne, da ste srećni što živite u Srbiji. Velika većina stanovništva živi u bedi. Odmah pored najluksuznijih hotela možete vidjeti kuće od kartona u kojima žive najsiromašniji. Metro Manila je sastavljena od nekoliko manjih gradova od kojih su najurbaniji Ermita, Makati i Malate, kao i Pasay, na kome se nalazi i aerodrom koji je udaljen od najužeg centra grada na nekih 20 minuta vožnje. Najpopularnije gradsko prevozno sredstvo tipično za Manilu su stari vojni džipovi, prepravljeni da služe da prevoze putnike i poznati su pod imenom džipni. Cene taksi prevoza su veoma pristupačne sve dok se vozi na taksimetar. Cene noćenja sa doručkom u svim pristojnim hotelima se kreću oko 30 evra za jednu sobu. U gradu postoji nekoliko tržnih centara, ali naša je preporuka da vaš šoping ipak obavite u Bangkoku, ukoliko putujete preko njega, jer su cene odeće i tehnike u Manili znatno veće. Pasensya na, mahal na kita. Ayaw maligo, oh bakit ka ganyan? Ayaw maligo, nangangamoy na yan. Bakit ayaw maligo?
Dugyot na ang itsura, ang lansa pa ng amoy. Yaki ka din, ang bantot mukha ka ng unggoy. Tapos sa'yo ang tao, ikaw ay tinataboy. Kasi ang hula mo, nakakasulasok ang amoy. Hoy baboy, mahiya ka naman sa tao sa paligid mo. Malamang palayasin ka, maligo ka naman, hoy! Ayaw maligo, bakit ka ganyan? Ayaw maligo, gangamoy na yaan. Bakit ayaw maligo? Tatanong lang naman, huwag mo na kong pagkainit, paliguin mo na lang. Huwag mo na kong pagkainit, paliguin mo na lang. Paliguin, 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 paliguin mo na lang. Iyak! Maligo ka naman, hoy! Yes! Ito ba yung taong kung tawagin niyang pasaway? Hinahid sa buhay araw-araw tambay. Tambay sa gabi, sa umaga ay tulog. Pagising naman ang bubulog. Lahat na lang ng bawal ay di nagagawa. Umiisa tabi-tabi sa kalsada lumura. Feeling bouncer. Kahit pagpagod kasama mga kakosang tambay, pasaway rin. Magigising ka sa umaga, lakas ng boses sa chit-chat. Chika rito, chika ron hanggang sila ay mamalat. Walang sawa na dalan loob po sa amin na ayaw pang umami. Mga bulakol hingi ng baon para lang sa project. Pero pandaw sa settle, nasa balance check, naka-uniform. Paglabas mo sa bahay, pero sa walang tambay na mga pasaway. Jedno od 7107 ostrva koji čine Filipine je Boracay i on se nalazi u samom centru filipinskog arhipelaga. Ostrvo je dugačko 5 km, a široko od 500 metara do 1 km i toliko je malo da ga je teško naći na mapi. Do Boracaja se iz Manile stiže avionom preko susjednog ostrva Panay koji ima aerodrom ili brodom. Let traje 50 minuta, cena povratne karte je oko 120 evra, putovanje brodom traje 16 sati i košta 15 evra. Najlepši deo ostrva je zapadna strana i White Beach, bela plaža, koja se u posljednjih 10 godina uvek nalazi u samom vrhu top liste najlepših svetskih plaža. Dugačka je 3 km, prekrivena belim koralnim peskom sa kristalno čistim mirnim morem. Celom dužinom rasprostranjeni su hoteli u kojima se cena smeštaja kreće od 20 do 120 evra, u zavisnosti od luksuza i usluge. Hrana i piće su veoma jeftini, tako da vam je za jedan dan dovoljno i 10 evra. I restorani i kafići se nalaze duž plaže. Inače, pošto ostrvo nije mnogo poznato i pošto se do njega ne dolazi lako, ovde ni u doba najjače sezone nije gužva. Glavni turisti su Koreanci i Australijanci, Evropljana i Amerikanaca ima veoma malo.